99. bilo, da. Gdje, pored altara, Šeširada, Čama sam da, bio je ovaj... Kako se kaže? Baner, kako se kaže? Zastava. A? Zastava. A ono kao, sa odlikama, 25 odlika Šama Tiradrani. Kada sam vidio to, wow, mislio sam, wow, kako je lijepo. Kako je lijepo odlike. I mogu reći da odmah sam osjetio kako Šama Tiradrani u odnosu na naš život, i glavno što gleda kod nas, kakve odlike imamo. Kako se ponašamo, kako pričamo sa drugima, kako djelujemo u gradi sa drugima. Je li pažnjom sa compassion, kako se vam kaže? Susjećanje. Samilost. Tako da je jako lijepo čitati njenim odlikama. I te odlike, i lijepe odlike koje mi imamo unutar sebe su prisutne unutra, ali zbog razno druženja i kontempliranja na različite načine koji možda nisu povoljni, prekrili smo prirodne odlike koje imamo u svom srcu. I tako, kad god vidimo dobre odlike na filmu, vani negdje u nekom kazalištu, u bilo gdje, odmah se oduševimo, zato što prepoznajemo nešto što imamo unutar sebe. Znači, nešto što je dobro, dobre odlike i te takve stvari, je nešto što već imamo duboko unutar sebe. I to je nešto što se treba probuditi, a ono je nama. A kada slušamo o ovim odlikama Šama Tiradrani, uvijek osjećamo jako duboko slatkoću i poštovanje. Sad, prva odlika, jeste, ona je otjelovljena slatkoća. Šama Tiradrani predstavlja otjelovljenu slatkoću. Ona je toliko slatka, da onaj, kad je, vjerojatno, kad vidite Šama Tiradrani, pomislite, ova osoba je otjelovljena slatkoća. To je jedna stvar, prva odlika. Druga, ona je uvijek mlada, she is fresh young girl, uvijek je u... Svježe mlada. Da kažemo tako. Broj tri, njene oči su uvijek nezigrane, uvijek se mrdaju tamo vamo. Ona je uvijek se veselo smije. Posjeduje sve povoljne odlike, znakove po tijelu. Šest, ona može privući Krišnu sa odlikama svoje personalnosti. Broj sedam, svoje osobenosti. Broj sedam, ona je ekspert u spjevanju. Evo, mi smo sam pjevali, ali Šama Tiradrani je ekspert u pjevanju. Ona može pričati jako lijepo i slatko. I umilno. Ona je ekspert u izvođenju, prezentiranju ženskih privlačnosti prema Krišni. Ona je uvijek skromna i nježna. Ona je uvijek jako milostiva. Ona je transcendentalno cunning, kako to ne govorim. Uvijek nađe lukavi način da dođe do onoga što želi. Odnosno sa Krišnom. Ona poznaje kako da se obuče lijepo. Ona je uvijek stidljiva. Sad kad neko, mi mislimo kad neko želi da se lijepo obuče, to misli se nije stidljiva osoba. Znači tako, ovdje se kaže, vidiš, da je Šama Tiradrani. Iako se voli lijepo obuče, sve to poznaje, ona je jako stidljiva. Što je jako lijepo. Ona je uvijek puna poštovanja. Još ljepše. Ona je jako strpljiva, patient. Jako je ozbiljna i duboka. Uvijek privlači Krišnu. Ona je situirana na najvišoj devocijskoj platformi, na najvišoj devocijskoj ljubavnoj platformi. Ona je prebivalište sve ljubavi. Residence, kako se kaže? Stanovnika Goloke. Gokule. I ona daje utočište svim vrstama bhakti. Ona je uvijek privržena višima od sebe i nižima od sebe. Ona je uvijek uvijek je pokorna u odnosima sa svojim prijateljicama.
ona je najveća svih Krišnih pastirica i uvijek drži Krišnu pod svojim kontrolom. Tako to je bilo tih 25 odlika Šrimati Radharani koji su tako prekrasne. I ono, kada sam to vidio u Vrindavanu, pored oltara, listu njenih odlika, na tom plakatu, tako da kažem, odmah sam poželio i želim ja da ima kućnice na zidu ovih 25 odlika, da se uvijek sjećam. Ovdje malo drugačije, ne znam ovo sam našao, Hare Krishna kom. Ali ima na jednom mjestu, to kada je pisao, kada sam čitao u Vrindavanu, piše she's expert in enjoying in life. Ta jedna odlika. Ne znam, on je ekspert, pardon. Ja si pa pokazujem. On je ekspert u uživanju života. Većinom ljudi koji su dobili duhovni, misle da trebaš da odbiješ život i da ne uživaš. Međutim, pravilno uživanje, pravilno druženje s drugima je zapravo prava odvojenost. Kao što je opisano, Krišna objašnjava, kaže da je najveća odvojenost je bez ikakve vezanosti, potpunosti izražavati prirodu svog uma i tijela i čula. Znači, bez vezanosti i željom za svojim uživanjem te druge osobe. I da vidimo svijet u kakvom mi želimo da ga vidimo. Tako, uz lijepe odlike i mišljenje svakodnevno da razvijamo te i radimo na dobrim odlikama, će jako privući samilost Šrimati Radharani. I odmah biva, ona biva odmah privućena s takvim ljudima, s takvim osobima. I kao što smo rekli na početku ovoga ovdje dijela, mi svi u sebi već imamo te odlike. Dobre odlike, duboko u svom srcu. Sad moramo malo da poradimo na otkrivanju, na razotkrivanju tih odlika unutar sebe. Na tim blokadama što imamo. Pa, da. One blokade prekrivaju ono što stvarno jesmo. Da. Možemo otkrivati još jedno. Koliko imamo još jedno? Imamo do 6, da? 15. Još 15 minuta. Jai Giridhara.
श्याम मुरारी गोपाल Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna Krishna Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare Krishna Krishna Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
Gorgadadar ki jai.